Peti mjesec možda počinje praznikom, ali za gejmere nema odmaranja. Mi smo kao i uvijek za vas fino probrali 5 potencijalnih hit igara koje treba držati na radaru. Uvidio broj 5, wow, petica. Temperature brzo rastu i treba se paziti jakog sunca, ali ne samo u stvarnosti, nego i u vampirskoj igri V Rising. Ovdje vodimo vampira s kojim moramo preživjeti da bi se jednog dana obračunali s legendarnim grofom Drakulom, a preživljavanje znači da moramo izbjegavati češnjak i dnevno svjetlo. Zato si trebamo izgraditi vampirski dvorac i to ne bilo kakav, nego s podovima od afričkog mramora. V Rising je zapravo već 2 godine dostupan u Early Accessu, ali sada mu izlazi finalna verzija koja će prvo biti dostupna za PC, a kasnije ove godine i za PlayStation 5. I četvrti broj, drugi od iza, idemo. Ni pola godine još nije prošlo od zadnje Prince of Persia igre, a princ se vraća u još jednoj igri. Samo ovdje se radi o totalno drugom princu i malo drugačijoj igri nego je to bio nedavni The Lost Crown. The Rogue Prince of Persia stiže nam od tvoraca hita Dead Cells i bit će roguelike avantura u kojoj se sve poništi i izmjeni kad izgubite život. Princ će u ovom izdanju koristiti različite vrste oružja i služit će se svojom vještinom trčanja po zidovima, a sve će to biti prezentirano grafikom kao i stripova. Ovog mjeseca igra izlazi u nedovršenoj verziji samo za PC, pa će se naknadno razvijati i jednog dana pojaviti na drugim platformama. I ajmo jako sad, zlatna sredina, broj 3. Nije samo perzijski princ uranio s novom igrom, nego i sljedeća Formula 1 iz Electronic Artsa. Nekad su F1 igre izlazile usred ljeta, a sad ćemo novu voziti dok se aktualna sezona još nije ni pošteno zakuhala. Ovogodišnje izdanje Formula 1 igre donosi nam poboljšanu fiziku bolida, novi model temperature guma i detaljniju simulaciju aerodinamike. Značajne novosti trebao bi dobiti i mod karijere u koji se uvodi sustav reputacije, a napokon će se moći igrati sezone i s licenciranim vozačima. Službeno, igra izlazi zadnjeg dana u mjesecu, ali skuplje izdanje donijeće 3 dana ranijeg pristupa za one kojima se jako žuri da sjednu u virtualni bolid. Još malo pa prvo mjesto, ali prvo drugo mjesto, prvo drugo, drugo prvo. Vraća nam se i Homeworld, onaj strateški serijal kojeg se sjećaju malo stariji PC igrači, da ne kažemo boomeri. Drugi dio igrao se prije više od 20 godina i sad nam napokon dolazi nova doza taktičkog ratovanja u svemiru. Veliki sukobi letjelica bit će prezentirani raskošnom grafikom, a vidjet ćemo i neke nove načine igranja. Izvan glavne kampanje postojaće kooperativni Wargames mod u kojem će 3 igrača tragati za moćnim artefaktima kako bi se otključali još brže i još snažnije letjelice. Homeworld se inače nikada nije igrao na konzolama, tako da će se i 3. igra u serijalu do daljnjega igrati samo na PC-u. I napokon veliki broj 1 je prvo mjesto. Ajmo vidjeti šta je to. Od ovog mjeseca moći ćemo reći da je baš onako krenula next gen faza gaminga koja nam je obećana još prije 4 godine. Na PC i Xbox Series konzole dolazi Senua's Saga: Hellblade 2, jedno od prvih igara koje su iz temelja rađene na najnovijoj Unreal 5 tehnologiji. Glavna snaga ove akcijske avanture tako će biti njezina gotovo filmska prezentacija. Igra će imati ludo realističnu grafiku i posebno dizajnirani zvuk koji prenosi halucinacije u Senuinoj glavi. Ona se u nastavku svoje priče nalazi na Islandu gdje se mora suočiti s velikim divovima, ali i sa svojim strahom od smrti. Gameplay će ostati isti kao i u prošloj igri, što znači da će ovo biti jedna linearna avantura koja će se moći završiti za nekih 8 sati. Možda to nije puno za igru koja će koštati 50 €, ali dobra je stvar da će se Hellblade 2 od prvog dana moći igrati i na Game Pass pretplati. I to su hitovi koje mi planiramo igrati u 5. mjesecu, ali znate već da to nisu jedine stvari koje izlaze. Uvijek mi napravimo onu veliku punu listu na HCL portalu, pa znamo tako da Ghost of Tsushima sredinom ovog mjeseca dolazi na PC, a vraća nam se i besplatna borilačka igra Multiversus. Punu listu igara za 5. mjesec pronaći ćete kao i uvijek na HCL-u, pa kad bacite oko na to, dođite nazad ovdje i iskomentirajte što vi planirate igrati i koje biste od ovih igara voljeli gledati ovdje na HCL kanalu. Vidimo se do sljedećeg puta. Do daljnjega, do doviđenja.